Hoćete li pokrenuti postupak isključenja gospođe Žalac? Ne, zato što ne znam o čemu se radi. A mislim, pokrenuli su istragu, proširili su istragu na koje se ona nalazi. Kažem, da. Budući da ne znam ništa o tome, kad se bolje upoznam, vidjet ću o čemu se radi. Bez ikakve dileme moramo procijepiti preko 50-55% odraslog stanovništva. Mislim da to je sada samo stvar dobre organizacije posla i tehnologije. Na njemu je i na Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i na županijskim zavodima za javno zdravstvo i na brojnim uključenima u primarnu zdravstvenu zaštitu i na Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje da se to tehnički provede. Dakle, cjepiva su tu, ima ih dovoljno, svi koji se budu htjeli cijepiti do ljeta će se moći cijepiti, to sam uvjeren, jer pa mi smo jedna od zemalja koja je već prije ne znam koliko dana naravno dala suglasnost, rasprava na upravljačkom odboru, tijelu koje se bavi i nabavom i distribucijom cijepiva i naravno da smo kao i sve druge članice podržali Europsku komisiju u tom pogledu. To se vidi u konačnici po demonstracijama koje se odvijaju diljem Europe i svijeta. Kod nas toga nema. Dakle, mi smo uspjeli koliko toliko, unatoč svim mogućim negativnim posljedicama COVID-19, održati normalno funkcioniranje i života i gospodarstva. I s te strane mislim da je to izrazito bitno, izrazito važno.